Gospodine Isuse, zahvaljujem Ti za svakog člana svoje obitelji. Vjerujem da je svaki od njih Tvoj posebni dar za mene i poziv da ih nastojim usrećiti. Svoju si ljubljenu djecu podario meni, da budu moja djeca, moji ukućani. Tvoja ljubav nježno otvara mi oči, moj se ostvario san. Oprosti mi što toliko puta nisam sa njima postupao kao s Tvojom djecom. Oprosti svakome od nas grijehe koje smo počinili, jedni protiv drugih, protiv Tebe. Gospodine, predajem Ti sve obiteljske probleme i molim Te da nam dadneš mudrosti i snage da ispravimo sve što je sebično, što nije u ljubavi, što je krivo i neispravno u našoj obitelji, sve što nije po Tvojoj volji i što razara našu obiteljsku ljubav i sreću. Dođi, Gospodine Isuse, dođi u moj život, uđi u moje obiteljske probleme, okruži svakog člana moje obitelji svojim anđelima. Zaštiti nas od napasti svakog zla. Čuvaj nas od svake opasnosti i stradanja. Pošalji svoga duha u izobilju, da bi svaki član obitelji bio obnovljen na Tvoju sliku. Neka mir Duha Svetoga ispuni ovu kuću i ostane sa nama sada i uvijek. Vjerujem riječi Tvojoj, Gospodine. Vjeruj u Gospodina Isusa i bit ćeš spašen, ti i tvoj dom.